Ana Radulović je noće su u emisiji Narod pitao gosti Lanu Ćurčić i Mikicu Bojenića. Gledaoci su imali prilike da se uključe u program i da razgovaraju sa bivšim zadrugarima. Miki đuričić se uključio telefonskim putem u emisiju i ušao u verbalni sukob sa Anom. Ona nije mogla da podnese njegove reči, pa je u jednom trenutku polila sokom voditeljku i napustila emisiju. Voditeljka je ostala šokirana za drugarkinim ponašanjem. Miki je saopštio da je Ana tražila njegov broj telefona kako bi se čula sa njim i njegovom suprugom. A kada je voditeljka upitala zašto je htjela da bude u kontaktu sa njim, ona je prosula sok i napustila emisiju. Ju, Bože, ovo je strašno. Ja ne znam zašto sam ja kriva i zašto je ovaj sok prosut na mene. Ali ovo je jedno veliko nepoštovanje i ja sam zaista bez teksta. Ovdje ne smiju da se postavljaju pitanja, a smelo je da se uđe u zadrugu i stoji pored zvezdana, rekla je voditeljka. Ovo je nepoštovanje mene, da mi izvrćete nasilju svakoj emisiju i pravite me budalo. Ma marš, neću više da budem ovdje. Komentarisala je Ana dok je napuštala emisiju, a onda se čulo kako nešto lupa iza kamera. Ja ne znam zašto se ljudi ovako uvrede, uplaše i odu. Dolaze ovdje da pričaju šta se dešavalo u zadruzi. Ona je mene upravo polila zato što sam je pitala zašto je vas zvala van reality. Je. to je bilo jedno sasvim normalno pitanje ostala je profesionalna voditeljka